Gospodine Bože, s poniznim srcem dolazim Ti u ovoj večernjoj molitvi, zahvaljujući za dan koji je iza mene. Zahvalan sam na svakom trenutku koji si mi dao, svakoj prilici da činim dobro i svakoj lekciji koju sam danas naučio. Hvala Ti na daru života, na svim sitnicama koje su oblikovale ovaj dan, od izlaska sunca do trenutaka radosti, kao i onih trenutaka izazova kroz koje si me proveo. Gospodine, hvala Ti na svim blagoslovima koje si danas izlio na mene i moju obitelj. Znam da sve dobro dolazi od Tebe i da svaki trenutak dana ima svoju svrhu. Čak i kad se suočavam s teškoćama, znam da me Tvoja ruka vodi. I stoga Ti zahvaljujem na svakom iskustvu koje je oblikovalo moj duh i moju vjeru. Zahvaljujem Ti za ljude koje si stavio na moj put danas, za one koji su mi pomogli, za one kojima sam mogao pomoći i za sve susrete koji su obogatili moj život. U Tvojoj providnosti, Gospodine, vjerujem da svaki susret i svaka situacija ima dublje značenje i zato sam zahvalan što si me vodio kroz sve što sam danas iskusio. Hvala Ti na zdravlju koje si mi dao, na snazi da obavim sve svoje dužnosti i na mudrosti koju si mi pružio u donošenju odluka. Ako sam nešto zaboravio ili zanemario, molim Te za oprost i milost i zahvaljujem Ti što si uvijek uz mene, čak i kada se osjećam slabim ili nesigurnim. Dok se noć približava, zahvaljujem Ti na miru koji donosi predah nakon napornog dana. Hvala Ti što si me čuvao od opasnosti i što si me zaštitio svojim svetim anđelima. Molim Te, daj mi milost da u ovoj noći nađem miran san i da se probudim spreman za novi dan, ispunjen Tvojom ljubavlju i snagom. Hvala Ti, Gospodine, za sve što si učinio danas. Tvoje su ruke vodile moje korake i s vjerom predajem Ti sve što dolazi. Gospodine, sada se želim pomoliti za sve ljude koji me okružuju, posebno za prijatelje i dobre ljude koje si stavio na moj put. Zahvaljujem Ti na njihovoj prisutnosti u mom životu, na njihovoj ljubavi, podršci i razumijevanju koje mi svakodnevno pružaju. Oni su blagoslovo Tebe i zato ih povjeravam Tvoje zaštiti i milosti. Molim Te, Gospodine, da blagosloviš svakog mog prijatelja i da im udjeliš svoje darove. Neka osjete Tvoju blizinu u svim trenucima, bilo da prolaze kroz radost ili tugu, kroz uspjeh ili izazov. Pomozi im da se oslanjaju na Tebe u svakodnevnom životu i da budu vođeni Tvojom mudrošću. Daj im snage kada se suoče s poteškoćama i neka Tvoja ljubav bude njihov vodič u svakom trenutku. Zahvaljujem Ti za njihovu dobrotu, za njihove riječi podrške i dijela ljubavi koja mi pokazuju. Oni su svjetlo u mom životu i dar od Tebe, Gospodine. Molim Te da ih čuvaš i vodiš, da im podariš zdravlje, mir i radost. Pomozi im da u svojim srcima uvijek nađu utjehu i snagu u Tebi, jer Ti si izvor svakog blagoslova. Sjeti se, Gospodine, i svih oni dobri ljudi koje možda ne poznajem dobro, ali su mi pomogli na mom životnom putu. Oni koji su pokazali dobrotu, možda samo osmijehom ili ljubaznom riječju, ali su u tom trenutku bili Tvoj glas i Tvoje ruke. Blagoslovi se one koji nesebično pomažu drugima, koji šire ljubav i dobrotu u ovom svijetu. Molim Te, Gospodine, i za one koji su danas možda sami, koji nemaju prijatelje ili podršku, pomozi im da pronađu ljude koji će ih voljeti i podržavati i neka osjete Tvoju blizinu kroz ljubav i dobrotu drugih. Daj mi, Gospodine, milost da ja budem takav prijatelj, onaj koji voli, podržava i uvijek širi Tvoju ljubav i mir. Hvala Ti, Gospodine, za moje prijatelje i sve dobre ljude. Blagoslovi ih
i vodi ih uvijek putem svoje ljubavi. Blažena Djevice Mario, Majko našega Spasitelja, dolazim pred Tebe u ovoj večernjoj molitvi s punim povjerenjem u Tvoj majčinski zagovor. Ti si uvijek bila uz one koji traže Tvoj zagovor, noseći njihove molitve svome Sinu, Isusu Kristu, koji Te s ljubavlju sluša. Hvala Ti što si uvijek uz nas, što nas voliš i vodiš i što se brineš za nas kao prava majka. Molim Te, Mario, da svojim zagovorom doneseš mir u moje srce. Ti koja si vjerom i hrabrošću prihvatila Božji plan, pomozi mi da ja uvijek budem spreman prihvatiti Božju volju u svom životu. Neka Tvoja vjera bude moj primjer, da i u trenucima neizvjesnosti i poteškoća mogu vjerovati da Bog uvijek ima savršen plan za mene. Zahvaljujem Ti, Majko, što si uvijek prisutna u mom životu, što me pratiš i zagovaraš pred Bogom. Tvoj majčinski zagovor je snaga koja me podiže, tješi i vodi kroz svaki dan. Molim Te da nastaviš moliti za mene, za moju obitelj i za sve one koji su mi dragi. Neka Tvoje molitve donesu mir i ljubav u naše živote i neka nas uvijek usmjeravaju prema Tvome Sinu Isusu Kristu. Posebno Te molim, Majko, da svojim zagovorom doneseš utjehu i pomoć onima koji su nevolji, bolesnima, patnicima, siromašnima i svima onima kojima je potrebna Božja milost. Kao što si brinula za svog Sina Isusa dok je hodao ovim svijetom, molim Te da sada brineš za sve nas koji tražimo Tvoju pomoć i Tvoje vodstvo. Majko Mario, vodi me uvijek putem svetosti. Pomozi mi da kroz molitvu i djelovanje uvijek budem blizak Bogu, da moje srce bude ispunjeno ljubavlju i poniznošću, kao što je Tvoje bilo. Nauči me kako slušati Božji glas i odgovarati na njegove pozive s radošću i vjerom. Hvala Ti, Majko, na Tvojoj majčinskoj ljubavi i zagovoru. Pomozi mi da uvijek ostanem vjeran Tvome Sinu i neka me Tvoj zagovor vodi do konačnog sjedinjenja s Bogom u vječnosti. Dragi Bože, zahvaljujem Ti što si nam darovao svoje anđele čuvare koji nas neprestano štite i vode. Ti si ih poslao kao nebeske pratitelje da bdiju nad nama kroz svaki trenutak našeg života. Svjesni smo njihove prisutnosti i blagoslova koji donose u naše živote, štiteći nas od zla i opasnosti koje nas okružuju. Anđeli čuvari, zahvaljujem vam što ste uvijek uz mene, čak i kada nisam svjestan vaše zaštite. Vi bdijete nada mnom i mojim najmilijima, štitite nas od tjelesnih i duhovnih opasnosti te nas usmjeravate prema Božjoj volji. Molim vas da nastavite biti uz mene, da me vodite kroz noć i čuvate moj san sigurnim. Neka vaša prisutnost bude moj mir i sigurnost. Molim vas, sveti anđeli, da mi pomognete u trenucima slabosti, da me ohrabrite kada se osjećam obeshrabreno i da mi pokažete put prema svjetlu kada se nađem u tami. Pomozite mi da prepoznam Božju volju u svakodnevnim situacijama i da uvijek biram put dobrote i ljubavi. Neka me vaša blizina podsjeća na Božju brigu i ljubav prema meni. Posebno vas molim da štitite moju obitelj, prijatelje i sve drage ljude. Čuvajte nas od svakog zla, od nesreće i opasnosti i pomozite nam da živimo u skladu s Božjim planom. Neka svaki naš korak bude vođen vašom rukom, kako bismo uvijek išli putem koji vodi bliže Bogu. Anđeli čuvari, zahvaljujem vam na svemu što činite za mene i sve oko mene. Molim vas da nastavite bdjeti nad mojim životom, da me štitite od svakog napada zla i da mi pomažete u trenucima kušnji. Neka vaša snaga i mudrost budu moj vodič kroz ovaj život. Hvala vam što ste uvijek uz mene, što me vodite i štitite s ljubavlju i brigom. Neka vaša blizina donese mir i sigurnost u moj život i neka me vaša zaštita uvijek vodi prema Božjoj ljubavi.
Bože, s ljubavlju i suosećanjem dolazim pred Tebe, moleći za sve one koji pate, bolesne, patnike i siromašne. Ti si izvor svakog milosrđa i ljubavi, a Tvoje srce uvijek otvoreno za one koji su nevolji. Molim Te, pogledaj na njih s milosrđem i pruži im snagu, nadu i utjehu u njihovim teškim trenucima. Za sve one koji se bore s bolešću, Gospodine, molim Te da im daruješ svoje iscjeljenje, kako tjelesno, tako i duhovno. Budi uz njih u trenucima boli i nesigurnosti i neka osjete Tvoju blizinu koja ih podiže. Daj im strpljenje i vjeru da znaju da nisu sami u svojoj borbi, nego da ih pratiš i nosiš kroz svaki trenutak. Podari mudrost liječnicima i svima koji se brinu o bolesnima, da ih vode s ljubavlju i stručnim znanjem. Gospodine, molim Te i za one koji su siromašni, koji se bore s materijalnim nedostatkom i nesigurnostima. Pomozi im da pronađu put do dostojanstva i sigurnosti i pošalji im dobre ljude koji će im pomoći da se podignu iz svojih teškoća. Neka nikada ne izgube nadu u bolji život i neka osjete Tvoju brigu kroz ljude koji ih okružuju. Za patnike, one koji nose križeve, tuge, gubitka ili nesigurnosti, molim Te, Gospodine, da im pružiš utjehu i snagu. Pomozi im da kroz svoje trpljenje otkriju Tvoju blizinu, da znaju da nisi daleko od njih, nego si s njima u svakom trenutku njihovih poteškoća. Daj im hrabrost da ustraju i da uvijek pronalaze nadu u Tvojoj ljubavi. Molim Te, Gospodine, da ih blagosloviš i podigneš, da im pokažeš put ka svjetlu u trenucima tame. Neka nikada ne izgube vjeru u Tebe i neka kroz svoje poteškoće dožive preobraženje srca koje ih približava Tvoje milosti. Hvala Ti, Gospodine, što nas nikada ne napuštaš i što si uvijek uz one koji pate. Budi njihov oslonac, iscjelitelj i utjeha. Bože, u ovoj molitvi donosim pred Tebe i sve one koji su na vlasti, koji donose odluke za našu zajednicu, državu i svijet. Ti si izvor svake mudrosti i pravednosti, a svaka vlast dolazi iz Tvoje ruke. Molim Te, Gospodine, podari im mudrost, hrabrost i pravednost da upravljaju našim društvom na način koji promiče mir, pravdu i opće dobro. Molim Te da oni koji su postavljeni na mjesta odgovornosti uvijek traže Tvoju volju i djeluju u skladu s moralnim načelima koja štite dostojanstvo svake osobe. Neka njihova srca budu ispunjena suosjećanjem i odgovornošću prema onima kojima služe. Pomozi im da odluke koje donose budu usmjerene na dobrobit svih, osobito najslabijih i najugroženijih. Gospodine, molim Te da oni koji vladaju nad drugima zaborave na sebične interese i osobne ambicije te se zalažu za mir i blagostanje cijelog društva. Neka se bore za pravednost u svemu što čine, uvijek stavljajući opće dobro ispred osobnih interesa. Pomozi im da budu hrabri u suočavanju s nepravdama i da uvijek traže rješenja koja donose istinski mir i jedinstvo među ljudima. Neka njihovo služenje ne bude izvor moći ili prestiža, nego iskrena briga za zajednicu i svijet. Daruj milost da slušaju glasove naroda i da uvijek traže pravedne i moralne puteve za rješavanje problema s kojima se suočavaju. Neka im Tvoja mudrost i ljubav budu vodič u svakom trenutku. Posebno Te molim za mir u svijetu, Gospodine. Uvijek ima sukoba i nesuglasica, ali Tvoj mir je onaj koji nadilazi sve. Molim Te, dotakni srca onih koji odlučuju o sudbinama naroda da traže načine za pomirenje, dijalog i suradnju. Neka njihova djela budu nadahnuta Tvojom ljubavlju i brigom za svakog čovjeka. Hvala Ti, Gospodine, što nas nikada ne napuštaš i što uvijek bdiješ nad onima koji upravljaju našim društvima. Pomozi im da budu prave vođe. Neka budu vođeni pravednošću i ljubavlju prema svakom čovjeku,
te da njihove odluke budu uvijek na tvoju slavu i za dobrobit svih ljudi. Amen.